Mario, tri puta divna, neka naše srce bude tvoje svetište. Poštovani slušatelji Radio Marije, upravo slijedi emisija Kraljice šalji nas od srca do srca. Emisija koja govori o pokretu Gospe hodočasnice Šenštatske. Majka, tri puta divna kraljica i pobjednica, poziva nas da je molimo da odgaja našu djecu, da ih oblikuje u ono što je Bog u njima zasnovao. Urastajmo u Mariju, dopustimo da Majka Božja sve čini dok tri srca ne zakucaju zajedno kao jedno, ono Majke Božje, njezina sina i naše. Srce Majke Božje je tu gdje je srce njezina sina. Ako sva naša dobra, materijalna i duhovna, predamo tri puta divnoj majci, ako joj ispostavimo bjanko punomoć, da ona napiše svoje želje, tada ona nas i naša srca uvlači u srce svoga sina. Majka Božja može za svoga sina učiniti sve, ali treba našu pomoć da bi spašavala duše. Naše srce, tvoje svetište. Hvala Isus i Marija, poštovani slušatelji Radio Marije. Dobro došli u još jednu emisiju Kraljice šalji nas od srca do srca. I u današnjoj emisiji govorit ćemo malo o ispravnoj slici o Isusu. Tko je bio Isus i kako imati ispravnu sliku o našem gospodinu. Dragi slušatelji Radio Marije, prvi pojam o slici našega gospodina je Isus liječnik. Kažu da je prva crkva nazivala Isusa jedinim liječnikom. On, tako su vjerovali prvi kršćani, može jedini uistinu ozdraviti. Biblija nam govori o mnogim ozdravljenjima bolesnika. Ljudi su donosili svoje bolesnike, stavljali ih pred Isusove noge da ih on ozdravi. Čudesnih iscijelitelja bilo je u to vrijeme i drugdje, no evanđelistima je bilo u njihovim pričama o ozdravljenjima manje do čuda, a mnogo više do načina kako Isus prelazio bolesnim ljudima. Isus je očito bio iskusan
terapeut. On zna prići svakom čovjeku. Zgrčenu ženu koja sjedi na rubu bogoslužne zajednice poziva k sebi. Tako joj prilazi da ona biva izvučena iz svoje samoizolacije. Gluhog mucavca kojega mu ljudi donose uzima on nasamo da ga izliječi na jedan poseban način. Očito su ga priselili na šutnju, zato mu treba zaštićeni prostor u kojemu će se opet usuditi govoriti. Slijepca dodiruje nježno. Oči mu premazuje pljuvačkom i polaže nanj ruke. Kada prvi postupak još ne pokazuje potpuni uspjeh, opet stavlja ruke na oči. Sada slijepac može jasno vidjeti. Slijepac progleda i ozdravi te je mogao sve jasno nadaleko vidjeti. Isus prepoznaje što svakom pojedincu nedostaje i kako može u njemu probuditi novi život. Bolesti koje Isus ozdravljao dadu se sve svesti kao psihosomatske. Imaju i psihičku komponentu. Biti slijep često je povezano i s time da neke stvari ne želimo vidjeti. Uzetost ima svoj uzrok u strahu. Mi ne možemo izići iz sebe. Ukočeni smo i blokirani. Gubavi ne može samo sebe podnijeti, jer odbija sama sebe. Osjeća se odbačeni i izolirani od svih ljudi. Isus zna da je potrebno mnogo strpljivosti da netko kog sama sebe odbija prihvatiti naklonost izvana. Kada gubavi koji se ne osjeća dobro u svojoj koži prilazi k Isusu i moli za pomoć, događa se ozdravljenje kroz nekoliko koraka. Isus ganut pruži ruku, dotače ga pa će mu hoću, budi čist. I odmah nesta s njega guba i očisti se. U ova dva retka postaje jasno Isusova terapeutska metoda. Prvi korak terapije sastoji se u sažaljenju. Grčka riječ za sažaljenje glasi zapravo biti potresen u utrobi, biti ganut. Isus omogućuje gubavome da dođe tamo gdje su njegovi ranjivi osjećaji, zatim pruža ruku. S bolesnikom uspostavlja odnos. Ne postupa prema njemu kao prema objektu, pruža mu ruku i dolazi s njim u dodir. Grli ga, to je zapravo značenje grčke riječi koja se ovdje pojavljuje. Dodirujući gubavce, Isus sam sebe onečišćuje. On prlja pod navodnike svoje ruke. On gleda unutarnju gorčinu i nagomilanu srdžbu, ne samo izvana. On dodiruje drugoga u vlastitoj izloženosti. A tko se upušta u odnos s ljudima koji sami sebe ne mogu prihvatiti, zna kolika nečistoća pod navodnike tu često dolazi u susret. Zato se mnogi radije povlače od takvih ljudi. Imaju dojam da će se i sami time uprljati. Isus nema takvog straha. On dodiruje drugoga i zatim govori riječi hoću, budi čist. Isus ostaje uz drugoga, ali sada i ovaj sam mora stati uza se. Isus ga gleda kao čista. Smiješ biti onaka kakav jesi. Ali sada i taj bolesni mora sebi dopustiti da bude onakav kakav jest. Na ovaj način postaje čist. Grčka riječ katharizheti moglo bi se prevesti budi taj koji jesi čist, jasan, iskren. Ne miješaj svoje osjećaje sa samoprijekorom, srdžbom ili gorčinom. Budi sasvim ti. Živi svoju neiskvarenu sliku koju je Bog od tebi stvorio. Prestani mutiti tu sliku svojim negativnim mislima koje neprestano u sebi stvaraš. Isus ne postupa s bolesnicima kao sa pasivnim objektima. Uzeto mu govori ustani, uzmi svoju postelju i hodi.
uzeti je zbog svog straha prikovan uz krevet. On se plaši jer je nesiguran, ukočen je blokiran. Drugi bi mogli vidjeti u njemu njegov strah. Mogli bi opaziti kako se stidi čim počne govoriti, kako dršće i znoji se. Zato radije ostaje ležati. Isus ne vrši s njime poseban postupak, nego ga potiče. Zahtjevnim riječima suočava ga s njegovom vlastitom voljom i vlastitom snagom. Ti možeš stajati, pokušaj to, ići ćeš već. Bolesnik treba svoju postelju uzeti pod ruku. Postelja je znak njegove nesigurnosti, njegove uzetosti, njegove ukočenosti. On bi rado ustao kad bi znao da od danas može sigurno hodati. Isus ga uvjerava da s tom svojom nesigurnošću i blokiranošću ipak može ustati i ići svojim putem. Isus kao liječnik ne uzima svu odgovornost na sebe. On budi u bolesniku svijest zato što ovaj sam može da se za sebe učiniti. Isus jača njegovu volju da krivnju, ali i pomoć za svoju bolest više ne traži kod drugih, nego da sam za sebe preuzme odgovornost. Dragi slušatelji Radio Marije, ovaj me pasus nekako podsjeća na naše zadnje dvije godine i o tome kada se pojavio koronavirus, kako smo bježali jedni od drugih, stavljali maske, oblačili se u skafandere, držali distancu, a očekivali da ozdravimo. A Isus nam govori da netko ozdravi, mora mu se doći u njegovu sredinu. Mora mu se doći u njegovu blizinu i mora se zagrliti. Dragi slušatelji Radio Marije, tek sada možete vidjeti tko se krije iza korone. To je onaj koji razdjeljuje, to je onaj koji udaljuje. To je onaj koji želi da nemamo zagrljaja, da nemamo znaka ljubavi. A to je sami zli, sama Satana. On se umiješao i kako je kroz ovu koronu ljude otuđio. Ljudi su se udaljili, samo se vrte oko sebe kao ovaj uzeti koji je ležao u svojoj postelji i nije tražio izlaza. Ali gospodin dolazi u njegovu sredinu, uzima ga za ruku. Iako je u to vrijeme gubavi čovjek morao nositi zvono na sebi i kada bi mu se neko približio, on bi morao zvoniti i reći nečist, nečist. Zar vas to ne podsjeća malo na naše vrijeme korone, kada nam je, kad je netko bio zaražen i kada mu druga osoba dolazi u sredini, on kaže, ne, u njegovu sredinu on kaže ne prilazi, imam koronu, zaražen sam. Samo nam još nisu stavili zvono na nas. Dragi slušatelju, draga slušateljice, u čemu se osjećaš gubavim? Nepodnošljivim. Zbog čega ne možeš prihvatiti samog ili samu sebe? Što te sapinje, blokira i koči? Što je uzrok tvoje sljepoće, dragi slušatelju i draga slušateljice? Stavi svoju gubu, svoju sapetenost, svoju sljepoću, svoju iscrpljenost pred Isusa. Razgovaraj s njim o svojim bolestima. Što ti tada Duh Sveti otkriva? Što bi mogli biti uzroci tvog ili mog sadašnjeg stanja? Što je Isus onda činio? To danas nastavljaju liječnici i psiholozi. Isus je svima koji su vjerovali u nj podario duha ozdravljenja. Ali danas i Isus liječi. Danas Isus dolazi među nas i kroz nas djeluje. Onaj komu da svoje srce,
Gospodin se u njemu nastani i kroz njega djeluje. Danas nam Gospodin dolazi u Euharistiji. Danas nam daje svoje tijelo da možemo ozdraviti. Kada Isus činio ozdravljenja, tada je rekao jednu stvar, da ćemo i mi to činiti u njegovo ime i više od toga. Pa vas želim podsjetiti na jedan dio u Djelima apostolskim kada Isus uzašao na nebo. Kažu da je sveti Petar prolazio između bolesnika da samo padne njegova sjena na njih i da su ozdravljali. Zamislite, dragi slušatelji Radio Marije, Isusa su tražili da dotaknu, a sveti Petar prolazi i Petrova sjena pada na bolesna i on ozdravlja. Zar to nije uzvišenije i više nego kad je Isus doticao ljude? Ali je to Petar činio u Isusovo ime. Kad kaže onome na vratima koji je prosio, kaže: srebra i zlata nemam, ali ono što imam to ti dajem, ustani i hodi. Dragi slušatelji Radio Marije, zamislite da danas ima osoba koja se tako predala Bogu, da prolazi gradom i njegova sjena ozdravlja ljude koje susreće. Možete li to povjerovati? Znači da Bog tako stanuje u nekoj osobi i da njegova sjena ozdravlja bolesne. S tom mišlju u maloj meditaciji ostanite i dalje na valovima Radio Marije, slijedi jedan glazbeni broj. I vraćamo se opet u studio nakon glazbenog broja. Ostanite i dalje na valovima Radio Marije, u tijeku emisija Kraljica šalje nas od srca do srca. Dario. Pijem ovu gorku vodu da bih kasnije znao što su slatki izvori. Licem u blatu ležim slomljen da bih kasnije gledao kako sunce izlazi. Padam da bih znao hodati, gubim dah da bih znao disati. Sve bitke gubim da bih znao ljubiti, umirem da bih znao živjeti. Tuđim stazama lutam sada da bih kasnije znao što su pravi putovi. U ovom trenu sam ovo što jesam, ali znam ti poznaš što bih mogao postati. Na isti kamen se uporno spotičem, al sada znam da ga trebam maknuti. Ne mogu pobjeći ni sebe zaobići, sa sobom treba učiti živjeti. Promijeni me i učini što želiš od mene, evo priznaje, pokorio si me. Promijeni me i učini što želiš od mene, evo priznaje, pobjedio si, slomio si, pokorio si me. Tvoja ljubav daje snagu, daje utjehu. Tvoja ljubav liječi, hrabri, rane nestaju.
pokorio si me, promijeni me i učini što želiš od mene. Evo priznaje, pobjedio si, slomio si, pokorio si me. Umom ne razumijem, ali srce mi čini se sve to polako prihvaća, jer ti si u njemu prisutan i tako si živ i tako te osjećam. Dragi slušatelji Radio Marije, dobrodošli na tragu emisiju. Govorimo o Isusu i o pravo, da steknemo pravu sliku o našem gospodinu. Govorili smo o Isusu kao liječniku. Govorimo sada o Isusu, terapeutu obitelji. Ali prije nego što krenemo, reći ću vam broj ako se netko želi javiti izravnu emisiju, slobodno može nazvati. Za Bosnu i Hercegovinu 00-387-36-653-968. 00-387-36-653-968, studio Radio Radio Marije u Međugorju. Slobodno nazovite, možete se uključiti, komentirati i reći svoje mišljenje. Otvoreni smo za to. Isus, terapeut obitelji. Kako smo već vidjeli, Isus nije imao neku skladnu obiteljsku povijest. Dio njegove obitelji čak ga je izbacila zbog njegovog javnog nastupa. Isusova životna povijest senzibilizirala ga je za odnose između roditelja i njegove djece. On je imao sluha za rane sinova i kćeri zadobivene od očeva i majki. Tako Isus postao jednim od prvih terapeuta obitelji. Evanđelisti poznaju 4 klasične priče o odnosima koji mogu na posljedicu imati ranjenost. Odnos između oca i kćeri, između majke i kćeri, između oca i sina i između majke i sina. Isus ovdje nikad ne ozdravlja samo sina ili kćer, nego uvijek ili oca ili majku. Njegova je terapija uporna na spočitavanje. On niti osuđuje, niti zauzima strane. On samo razrješuje zlokobni sukob između djece i roditelja, kako bi svatko za sebe mogao pronaći vlastiti lik. Marko nam pripovijeda kako jedan otac dovodi k Isusu svoga opsjednutoga sina. Đavo baca mladića tamo amo, tako da se ovaj valja po podu. Isus najprije dopušta da mu ispričaju priču o bolesniku. Koliko je vremena da mu se to događa, pita Isus. Isus smjesta shvaća da je sinovljeva bolest povezana s očevim stavom. Otac se očito bojao agresije i seksualnosti i stoga pokušavao istjerati to iz sina. Tako sin nije imao nikakva prostora u kojem bi se primjereno odnosio prema ovim dvijema važnim životnim energijama. Potisnutu agresiju živio škripeći zubima, a kočeći se psihički izražavao svoj bijes prema sebi i prema ocu. Potisnuta seksualnost sina je često bacala u vatru i u vodu da ga upropasti. Otac moli Isusa u svojoj bespomoćnosti. Ako što možeš, pomozi nam, imaj samilosti s nama, kaže otac djeteta. Isus se najprije obraća ocu i ukazuje na njegovu nedostatnu vjeru u sina. Što?
ako možeš. Sve je moguće onomu koji vjeruje. Otac shvaća da on u biti nikad nije vjerovao u svoga sina. Zato brže povika, vjerujem, pomozi mojoj nevjeri. Isus oslobađa oca iz zapletenosti u strah i upućujući ga na vjeru postavlja ga na vlastite noge. Tek zatim obraća se sinu i nečistom duhu koji je pomutio njegovo razmišljanje i osjećanje. Njemi i gluhi duše, ja ti zapovjedam, iziđi iz njega i da nisi više on ušao, kaže Isus. Oslobađa sina od destruktivnih modela života koji su njime ovladali. Uzima ga za ruku i slavi s njim njegovo uskrsnuće. Kada odnosa otac i sin, majka i kći ozdravlja Isus, sin i kćer, izgoneći iz njih zloduha, nečistoga duha, Isus je shvatio da su djeca bila demonizirana jer ih roditelji nisu promatrali u njihovoj samostajnosti. Oni su u njih projicirali potisnute strasti ili nisu posvećivali dovoljno pažnje njihovim životnim potrebama i željama. Sin je trebao studirati ono što otac nikad nije mogao. Kći je trebala dobiti svu moguću naobrazbu koja je majci bila uskraćena. Takve projekcije ispuštaju se kao zlodusi, kao nečisti dusi na sina i kćer. Oni im pomućuju pogled za ono što u stvari jesu i zbunjuju ih. Isus ozdravlja sinove i kćeri oslobađajući ih samornog duha i dovede ih samima sebi. Kad odnosa otac i kći, majka i sin događa se ozdravljenje tek kad su sin i kći umrli. U suprotno spolnom odnosu nastaje toliko jaka simbioza da se može osloboditi samo smrću. Tek tada može Isus sina, odnosno kćer, postaviti na vlastite noge. Tu je otac, predstojnik sinagoge, možda je od pukog predstojništa previdio svoju vlastitu kćerku. Kćerka upozorava na sebe postajući bolesna i odbijajući hranu. Otac se u svojoj bespomoćnosti obraća Isusu. Kćerkica mi je na umoru. Dođi, stavi ruku na nju da ozdravi i ostane u životu. Kad Isus pođe s njim, bude mu putem javljeno da je kći već umrla. Isus se i ovdje obraća najprije ocu. Ne boj se, samo vjeruj. Otac je iz straha čvrsto držao kćer. Sada mora naučiti ostaviti je, prepustiti je Bogu i njoj samoj. Tek kad je otac ostavio kćer, može Isus uzeti za ruku i podići. Ona ustaje i počne hodati. Sada ide svojim vlastitim putem. Isus zapovjeda da ju dadu jesti. Neka osjeti sebe, pobrine se za sebe, sama sebe nahrani. Isus postupa prema očevima i majkama svaki put različito. Kod očeva on vidi problem u strahu za svoju kćer, odnosno sina. Stoga upućuje oba oca na vjeru. Ako vjeruju u dobru jezgru u kćeri i sinu, moći će ih ostaviti i prepusti ih njihovu vlastitom razvojnom putu, a da ne moraju sve kontrolirati i regulirati. Kod majki problem nije strah, nego nedostatno razgraničenje. Prema majici Grkinji koja ga moli za pomoć radi svoje bolesne kćeri, Isus se ograđuje. Majka uči na Isusovu ograđivanju da se i sama treba ograditi prema svojoj kćeri. Majku koja plače za mrtvim sinom sučeljava Isus s njom samom.
neka prestane plakati za sinom, neka dođe k sebi. Tada će vidjeti da se sin uspravlja i konačno usuđuje reći ono o čemu razmišlja duboko u svojoj nutrini. Dokle god se plačući vezuje zanj, on ne može živjeti. Dragi slušatelji Radio Marije, koliko ste puta, možda i vi osobno, a možda i niste, možda ste čuli, da neki roditelji imaju bolesnu navezanost na svoju djecu. Da iako djeca kada završe svoje fakultete, oni, iako su te fakultete roditelji odredili koje će studirati, oni im određuju kojega će bračnog partnera imati. Oni im određuju gdje će kuću graditi. Da li će kuća gledati na jug, da li će kuća gledati na istok, oni određuju koje će sadnice biti posađene oko kuće, jer oni žele sve nadgledati. Zar se mora dogoditi da nakon smrti neko dolazi iz sebi, a mogli su za života? Koliko danas ima roditelja koji sputavaju svoju djecu da djeca ne mogu ostvariti svoj potpuni potencijal? Rade projekcije sebe u svojoj djeci i uništavaju živote svoje djece. Bogu hvala da sam mogao te davne 91. kada sam bio u toj prilici i moj otac u napasti da od mene čini presliku sebe, dragi slušatelji Radio Marije, ja sam se uspio otrgnuti, iako sam morao otići tamo gdje nitko ne želi, sa 17,5 godina uzeti pušku i otići u domovinski rat. Odlazak u domovinski rat je, iako je put u propast, meni je bio put u spasenje. Uspio sam se otrgnuti i o svemu ovome što tekst ovaj govori, da budem ono što žele, što žele roditelji za mene. Radim u školi i moj otac zna ovako malo reći, kaže, ti ne radiš, ti se igraš. To nije posao. A zapravo, odgaja mlade ljude i daje im podlogu za njihov život da se znaju snaći i da se znaju ostvariti. Zato Isus ozdravlja rane koje smo primili u našim odnosima i omogućuje nam da otkrijemo vlastite tragove života u sebi. Tek kad se pomirimo s povješću svoje ranjenosti, prepoznat ćemo vlastiti život, živjet ćemo s onim što u sebi potiskujemo. Pogledaj na pozadini ove 4 biblijske priče o odnosima svoj vlastiti odnos prema ocu i majici. Dragi slušatelju, draga slušateljice, što te je povrijedilo i ranilo? Što je bilo teško u tvojim odnosima prema roditeljima? Koji su to pozitivni korijeni koje zahvaljuješ svojim roditeljima? Kad pogledaš svoju vlastitu životnu povijest s njezinim ranama i s njezinim zdravim korijenima, koji trag tu otkrivaš? Trag koji treba slijediti u traženju vlastitoga životnoga puta. Što je životni trag koji ti želiš ostaviti u ovome svijetu? Ako si sam otac i majka, tada pogledaj odnos prema svojoj djeci. Ponavljaš li ono što si sam doživio? Koju djecu previđaš, koju koristiš za sebe? Stavi svoje prijatelje pred Isusa da on ozdravi ono što si ti u njima ranio, da se njihove rane preobraze u bisere. Ako si i sam otac i majka, tada pogledaj odnose prema svojoj djeci. Da li činite ono što su činili prema vama? Dragi slušatelji, ako činite,
znači da je još uvijek srce nije iscijeljeno. Zato dođite sada u meditaciji pred Gospodina. Predajte mu svoje srce, ranjeno, izudarano, popljuvano, ogovarano, tjerano da čini nešto što ono nije željelo, da vam Isus može dati svoje vlastito srce. Ispružite ruke i zatražite od Gospodina: Gospodine, učini srce moje po srcu svome. Učini srce moje po srcu svome. Učini srce moje po srcu svome. Dragi slušatelji Radio Marije, slijedi jedan glazbeni broj, ostanite i dalje na valovima Radio Marije. Razrovana livada, razderana tkanina, tvoje tijelo od udaraca plavo, krv iz tvojih rana kao si izvora slijeva se na moje tijelo, od grijeha polomljeno. Gospodine, Gospodine, jedno dijete usamljeno, prima majku s križa darovanu, tvoje tijelo od udaraca plavo, krv iz tvojih rana kao sa izvora slijeva se na moje tijelo, od grijeha polomljeno. Gospodine, Gospodine, razrovana livada, razderana tkanina, tvoje tijelo od udaraca plavo, krv iz tvojih rana kao s izvora slijeva se na moje tijelo, od grijeha polomljeno. Svo
Gospodine, Gospodine. Tvoje tijelo od udaraca plavo, krvi stoji hrana kao sa izvora, zljeva se na moje tijelo. Od grijeha polomljeno, Gospodine, Gospodine, Gospodine. Dragi slušatelji Radio Marije, dobrodošli natrag. Emisija je u tijeku, Kraljica šalje nas sa srca do srca, govorimo o Isusu. Isusu koji je liječnik, Isus koji ozdravlja obitelji, Isus koji ozdravlja mene. Isus egzorcist. 00387-36-653-968 ako se netko želi uključiti izravno u emisiju. Kad Isus prvi put uzeo riječ u kafarnaumskoj sinagogi, ljudi su dramatično reagirali. Bijahu zaneseni njegovim naukom. Ta učio ih je kao onaj koji ima vlast, a ne kao pismoznanci. A u njihovoj se sinagogi zatekao čovjek opsjednut nečistim duhom. On povika: Što ti imaš s nama, sine? Što ti imaš s nama, Isuse Nazarečanine? Došao si da nas uništiš. Znamo tko si, svetac Božije. Isus govori o Bogu tako da su ljudi time pogođeni. Oni ne mogu dopustiti da Isusove riječi tek tako prođu pored njih, ali Isusove riječi mame i nečiste duhove iz ljudi. Kad Isus govori, čovjek dolazi u svoju istinu, on se mora pretvarati. I tu se uzbuđuju i njegovi demoni. Sve te demonske slike Boga koje su ga do tada držale zatočeni, silom se izvlače na svjetlo. Tu postaje očito da Boga često želimo iskoristiti samo za sebe. Bog treba odgovarati slikama koje smo mi o njemu stvorili. Kad Isus govori, mi se više ne možemo skrivati iza svojih slika o Bogu. Naš krivi način gledanja silom se izvlači na svjetlo. Nečisti duh koji se u nama ugnjezdio, uzbuđuje se, počinje se micati. On muti našu sliku Boga i onečišćuje našu vlastitu sliku. Mi sebe vidimo u krivome svjetlu. Mi sve gledamo kroz našim potisnutim strastima i potrebama pomućene naočale. Kad Isus govori o Bogu, mi moramo skinuti svoje ružičaste naočale. Izazvani smo ispravno gledati, no mi se tome opiremo, jer to nas čini nesigurnima, to nam pomućuje spokoj na koji smo navikli. Demoni su, izraženo našim današnjim jezikom, prisilne fiksne ideje, kompleksi emotivne pomutnje, osjećanje blokade, nesposobnost jasnog razmišljanja, unutarnja podijeljenost. Svaćam reakciju čovjeka koji je vikao na Isusa zbog njegove propovjedi. Kad u predavanjima govorimo o Božjem milosrđu, može biti da neki od slušatelja reagira agresivno. On gotovo da bi me želio vidjeti u paklu. Čudim se da me tako oštro napada, jer ja njega uopće nisam napao. Ali očito se tu za riječ javlja nečisti duh, potisnuta agresija, nesvjesni osjećaj mržnje, ogorčenosti i straha. Da li vam se ikad ovo dogodilo, dragi slušatelji Radio Marija, kad ste govorili o Isusu?
i vidite s druge strane napade i čudne reakcije. A ništa niste osobi rekli. Kad Isus u Kafarnaumskoj sinagogi govorio o Bogu, niti je moralizirao, niti je prijetio, niti je ikada vrijeđao. Ali ovdje je očito bio netko tko je zloupotrijebio Boga kao neku vrstu sigurnog sustava. Ušao je u sinagogu da se ogradi od bezbožnih ljudi i postavi iznad njih. Upotrijebio je Boga za sebe. Isus govori tako o Bogu da se Boga više ne može iskoristiti za sebe. Na Isusovim se riječima odlučuje predajem li se Bogu ili pak Boga povlačim dolje k sebi. Isus ne reagira na viku nečistog duha raspravljajući se s njime, nego mu zapovjeda. Umukni i iziđi iz njega. Isus prema nečistom duhu ne postupa milosrdno. Izgoni ga napolje. Oslobađa čovjeka od sumognog duha koji ga drži zatočenim. Tako on može ponovno jasno razmišljati, zao duh potresa njime još jednom i zatim ga ostavlja vičući iz svega glasa. Ljudi se čude, novali i snažna nauka, pa i samim nečistim dusima zapovjeda i pokoravaju mu se. Ipak pismoznanci se opiru ovom novom nauku. Prebacuju Isusu, Belzebula ima, po poglavici đavolskom izgoni đavle. To je najsuptilniji oblik opiranja ovoj zbunjenosti koju je u njima izazvao Isus. Na njega projiciraju vlastite zle duhove, čak i njega samog demoniziraju. Ali Isus i dalje govori o Bogu tako da se na njegovim riječima dijele duhovi. Tko se upusti u njegove riječi, prepoznaće ne samo Boga, nego će i sebe gledati ispravno i u Isusovim riječima doživjeti put u život. Dragi slušatelju, draga slušateljice, postavljam pitanje vama, ali ujedno i sebi. Koji se demoni bude u tebi kad čuješ Isusove riječi ili kada čitaš kako Isus izgoni zloduhe? Bude li se u tebi demonske predodžbe o Bogu kao recimo slika Boga osvetnika, Boga samovojnika, Boga snage? Ima li u tebi nečisti duhova koji mute tvoje razmišljanje? Je li ispravna slika koju imaš o sebi ili si o sebi stvorio takvu predodžbu koja iskrivljuje tvoju izvodnu sliku? Kad promatraš svoje bližnje, što tu onečišćuje tvoje gledanje? Koje si naočale stavio na oči dok gledaš brata pored sebe? Isus izaziva demone da iziđu napolje iz skrovišta nesvjesnoga u nama. Što Isus izaziva u tebi? Gdje te on uznemiruje i čini nesigurnim? Dragi slušatelji Radio Marije, kada ste na svetoj misiji, kada se čita neko evanđelje, kada svećenik govori propovijed, da li nešto dok svećenik govori budi u vama agresiju? Budi želju što prije iz crkve izići? Ili Bogu zahvaljuješ na tome svećeniku što ti otvori oči i pokazao ti najmračnije zađepke tvoga srca, moga srca? Da li moliš za svećenika koji ti je dirnuo srce i pokrenuo te na promjene? Ili nastupaš kao ovi ljudi i onda toga svećenika ucrnjuješ? Dozvoli Isusu da ti probudi demone srca i da im zapovjedi da iziđu iz srca. Čisto srce stvori mi Bože, i duh postojan obnovi u meni.
čisto srce stvori mi Bože i duh postojan obnovi u meni. Isuse, blaga i ponizna srca, učini srce naše po srcu svome. Isuse, blaga i ponizna srca, učini srca naša po srcu svome. Isuse, blaga i ponizna srca, učini srca naša po srcu svome. Ostanite dalje na valovima Radio Marije, slijedi jedan glazbeni broj. Potrebna mi je tvoja ruka da me podigne, slab sam, Gospodine, pada i križ koji nosi, slama me. Pošali, Gospodine, Šimuna Cirenca, da me podigne, da križ moj sa mnom ponese. Pošalji, Gospodine, Šimuna Cirenca,
Dragi slušatelji Radio Marije, dobrodošli natrag u studio. Imamo još 5 minuta. Isus želi da svatko od nas bude slobodan u srcu. Isus je onaj koji zna najbolje za nas što je za nas dobro. Često naši roditelji, kao što smo govorili, oni to kažu iz ljubavi, jer vole svoju djecu. Toliko im pritisnu život i traže da se ostvari u nečemu što oni misle da je za njihovu djecu najbolje. Meni je najveći primjer toga kako roditelji često pogriješe, pa i oni koji kažu da su u duhu, da su kršćani, mole, idu možda i svakodnevno na misu. A to je kada mole za duhovna zvanja. Sve do onoga trenutka kada im molitva bude uslišana i kada im vlastito dijete dođe i kaže: oče, mama, tata, ja idem u samostan. Automatski se pretvore u sve ono što smo govorili. Kao da odjednom svi demoni pakla se sruče u taj razgovor da odgovore mladića ili djevojku od odlaska u samostan. Kaže: da, molitva za duhovna zvanja, ali gospodine, nemoj zvati moju djecu. Koliko smo licemjerni, a nismo ni svjesni toga. Ali zamislite, molite molitvu i Bog je usliša i pokaže: ljubljenom moj sine, ljubljena moja kćeri, danas ti je molitva uslišana. Jer si molila, molio za duhovna zvanja, da ja danas pozivam tvoga sina i tvoju kćer. E to je imati krivu sliku o Isusu. Kada molimo i čekamo da budu pozvani od susjeda, djeca, a ne naša. Pa ko ne bi bio sretan da dođe taj dan da kaže sin ili kćer: tata, mene Isus pozvao da budem njegov svećenik, ili mene Isus pozvao da budem njegova časna sestra. Šta može uzvišenije biti od toga? Zamislite, dragi slušatelji Radio Marije, da vam sin postane svećenik i gledate na oltaru vlastitog sina kako po njegovim rukama jedan komad kruha postaje tijelo Kristovo. Vlastiti sin na oltaru. Drugi Krist. Zamislite kćerku koja možda ode u zatvoreni samostan i cijeli život vrši pokoru za spas čovječanstva. Zamislite kćer kao časnu sestru koja u vrtiću radi sa 100 djece i tamo im je majka.
stotinu djece odgaja i pokaziva im put prema Kristu. Naš Isus zove svakog. Jesmo li mi spremni pustiti konce koje smo vezali našu djecu? Jesmo li spremni da naš golub, koji je zavezan sa 100 konaca, i da sve te konce presjećemo i da naš golub, naše dijete, naša ptica može poletjeti u visine? Dragi slušatelji Radio Marije, presjećete li 99 spona, a ostane jedna ptica, ne može poletjeti. Zato ozdravite svoje odnose sa svojom djecom, molite za njih da Bog pokaže šta je za njih zasnovao. I pustite nek vam djeca polete u visine. S visine se bolje vidi. Ovo je bila još jedna emisija Kraljice šalje nas od srca do srca. Ostanite dalje na valovima Radio Marije. Želim vam mir i dobro i obilje Božijeg blagoslova iz Međugorskog studija Radio Marije. Jer ja sam s tobom, da te čuvam od svakoga zla. Ne boj se, jer ja sam s tobom, da ti dajem miran san. Jer moja ljubav je istina, moja ljubav liječi srca slomljena. Jer moja ljubav...